malo su ranili. U, kako lijepo zvonimo. Uvijek kako je dobro. Mjesto i 20. Aj, počele su se gasiti. Aj, da, idem. A šta je sad ovo? Neki žmigavci, gledaj. Ne kužim šta je to. Preso mi se fotač, nisu uspjeli ni slike na fotaču. Još je jedna gori u zraku. Raketa. Sve su to ispaljene? A ovo su ispaljene rakete, da. Da. I vidi mjesec. Skoro padaje puno.